Riječanin Teo Pavišić još ne može vjerovati da je njegov Mercedes ukraden prije 14 godina ponovno u njegovom dvorištu. Auto je tu bio, baš tu na parkiralištu, čak je jedan drugi auto bio iza njega parkiran, kojeg su oni u tom trenutku maknuli da bi uzeli taj Mercedes. Nedugo nakon nestanka saznaje da automobil viđen u Republici Srpskoj. Saznalo se da je auto bio u Prijedoru u Srpskoj krajini, ali to je kratko trajalo, tako da dok sam ja stigao do tamo, više auta nije bilo. Kažu, auto je vraćen, nisu znali da je ukraden. I od tada mu se gubi svaki trag. Neki servisi su rađeni u Užicama 2006. Nakon 14 godina vozilo je pronađeno u Njemačkoj. Kolege iz Njemačke su putem Interpola Wiesbaden obavijestili riječku policiju da je u Njemačkoj u Nürburgu pronađeno vozilo na kojem je krivotvorena šasija. Utvrđen je znači i pravi broj šasije. Pravi vlasnik bio je sretan. Još je više bio iznenađen koliko je auto očuvan. Taj ga je stvarno pazio, ko da je njegov. Ovo nije uopće ono... Eto, stvarno, to je, evo, istina što je, očuvanje, s obzirom da auto sam po sebi ima 21 godinu. No, sretni će vlasnik morati još neko vrijeme pričekati prvu vožnju. Zato što je u međuvremenu stavljane, neki alarmi su stavljani, tako da treba vidjeti zašto neće paliti, ali ono, mislim da to je manja stavka u svemu tome. Da pravda ipak na kraju pobjeđuje, dokaz je ovaj riječki primjer. Nakon 14 godina Teo će ponovno sjesti za upravljačstvo glimenog ljubimca i uživati u vožnji.